Poštovani gledatelji Vinkovačke dalekovidnice, dobar vam večer na početku nacionalnog. Na početku naše emisije zadovoljstvo mi je predstaviti vam gosta s nama u studiju Vinkovačke dalekovidnice, međunarodni tajnik Hrvatske demokratske zajednice, dr. Miro Kovač. Gospodine Kovač, dobar vam večer. Dobar večer. Evo, ono što nisam nikako planirao, međutim ono što se samo po sebi nameće kao, evo, rekli bi stari Hrvati, breaking news, kao nešto što traži hitno očitovanje, naročito najveće oporbene stranke, to je slučaj Milana Bandića u Zagrebu. Dakle, doživjeli smo dvostruki obrat po pitanju njegove slobode, po pitanju njegovog uopće pravosudnog slučaja. Najprije mu je prihvaćena žalba, vraćeno mu je dakle mjesto gradonačelnika. Evo, u vrlo kratkom roku je to poništeno, evo, odlukom da mu se određuje istražni zatvor. Kako vi to komentirate i ko ima najviše u stvari koristi od toga? Pa, mi sad znamo da gospodin Bandić može obnašati dužnost gradonačelnika. To znači da ove špekulacije o mogućim izborima u gradu Zagrebu ostaju samo špekulacije. A sad ovom ponovnom pritvaranju gospodina Bandića prepustimo to pravosuđu. Prepustimo to. Radi se ipak o odluci suda, tako da želimo vjerovati da su naši sudovi neovisni. I tako da, evo, propustimo to pravosuđu. Jasno, ali evo, nekako gledajući realno, ne može se čovjek oteti dojmu da je to došlo ovako kao naručeno, ova presuda, odnosno ova odluka da mu se odredi istražni zatvor. Kažem, ne imputirajući ikome političku odgovornost, naročito ne pravosudnom organu. Međutim, vrlo je zanimljivo u mjesecu kada je Milan Bandić htio osnovati svoju stranku, kada je čak i zaprijetio brojem članova većim od SDP-ove gradske organizacije, u mjesecu kada je htio raspisati prijevremene lokalne izbore u Zagrebu, dolazi ovakva odluka. Vrlo zanimljivo, prva, sjećamo se, bila je u jeku predizborne kampanje Ive Josipovića. Ono što je nesretno i nespretno je sigurno da se to poklapa sa studijom Europske komisije, koja je objavljena, mislim, jučer, ako se ne varam, ili danas, koja je pokazala da je percepcija neovisnosti pravosuđa u Hrvatskoj na niskim granama. Mislim da smo tu negdje, borimo se za posljednje mjesec sa Bugarima i sa Slovacima. Tako je to nesretno da se to poklapa baš sa rezultatima te studije. A ja kažem, kao građanin, želim vjerovati da je kod nas u Hrvatskoj sudstvo neovisno. Dobro, evo, kao građanin, kako komentirate onda, recimo, prijetnje Zorana Milanovića u polupijenom stanju, tako barem tvrde, da će, evo, konkretno u vašem slučaju hapsiti vaše stranačke čelnike? A gledajte, mi smo čuli za te razne špekulacije, zato kažem, to su glasine koje su i objavljene u nekim hrvatskim medijima, to je jako loše za hrvatsku demokraciju. Mi želimo vjerovati da je tako nešto u Hrvatskoj nemoguće, međutim, ništa se ne može isključiti. Sve to skupa je jako loše. Mislim da su i neki ljudi koji su u Hrvatskoj skloni, iznenađeni da ima takve špekulacije u hrvatskom tisku, a da se zaista pokušalo udariti na pravosuđe, na neovisnost pravosuđa, to smo vidjeli već 2013. godine, malo prije pristupanja Europskoj uniji, kad se išlo mijenjati na zakon o suradnji, ili pravosudnoj suradnji, o uhidbenom nalogu, kada se htjelo prevariti hrvatske partnere u Europskoj uniji sa tim, jeli, pokušajem sprečavanja, izručenja ljudi osumnjičenih za zločine u vrijeme komunizma. Prema tome, nadam se da u Hrvatskoj takvih zlopotreba neće biti. I želim kao građan vjerovati da je u Hrvatskoj pravosuđe neovisno. Da. Spominjemo te lokalne izbore u gradu Zagrebu. Oni su, kao što vi sami, evo, kažete, predmetom špekulacije. Još se ne zna što će biti. Međutim, ono što se zna, ono što je bilo, to je ovih 17 lokalnih izbora održanih sada u nedjelju. Evo, najprije Dragovan u ime SDP-a rekao da je izuzetno zadovoljan tom izbornom pobjedom. Kasnije smo čuli, evo, malo blažu verziju te priče, dakle da je rezultat 1-1. Pa kako vi komentirate taj izborni rezultat? Gledajte, budimo realni. Idemo sad gledati tu priču. Znači, u tih 17 gradova i općina je samo jedan grad bio, samo jedan grad je imao gradonačelnika iz redova HDZ-a. To je Korčula. Sve druge općine i gradovi su bile dominirane od strane drugih političkih opcija, znači ne HDZ-a. Tako da je svako poboljšanje
tog stanja za Hrvatsku demokratsku zajednicu plus. Mi smo sad već dobili, nakon izbora u nedjelju, 3 općine. I mi smo sigurni da ćemo ostvariti odličan rezultat za 13 dana u drugom krugu i to će pokazati snagu Hrvatske demokratske zajednice. Trenutno smo suočeni sa pokušajem korištenja ovih glavnih medija za prevlast nad tumačenjem hrvatske stvarnosti, pa tako i rezultata na lokalnim izborima u ovih 17 gradova općina. To smo već vidjeli kad su bili, kad smo imali izbore za predsjednika Republike, kada su lansirane razne ankete koje su pokazivali da imaju svi poživodi sa 12%, 15%, da je on najpopularniji na svijetu, da je gospođa Kolinda Grabar-Kitarović gubi, da nema nikakve šansi. Tako sad vidimo isto tako pokušaje manipulacije određenim medijima u Hrvatskoj na i na neki način stvaranja krivog dojma kod građana. Građani znaju, oni su toga svjesni, da je Hrvatska demokratska zajednica već ovim trima općinama koje je dobila u nedjelju pobjednica. Sve iznad toga će biti odlična pobjeda. Da. Što se tiče prvog kruga, ajde kasnije ćemo nešto malo i na drugi krug tih lokalnih izbora, što se prvog kruga tiče, oni su pokazali još jednu vrlo, vrlo zanimljivu stvar. Naime, u ovim anketama koje su vrlo popularne na velikim televizijskim kućama, iza HDZ-a i SDP-a, nominalno HDZ-a prvog i SDP-a drugog, međutim u postotku i realnog, u potpunosti nerazumljivog poretka, stoji na trećem mjestu ORAH Mirele Holy, iza nje Živi zid, ponekad se taj redoslijed promijeni da Živi zid bude treći, ORAH bude četvrti. Ajmo pokušati evo izostaviti Živi zid iz ove lokalne priče, čitava njihova politička priča i ne pije baš previše vode na lokalnoj razini. Međutim, ORAH-ova itekako pije. ORAH može primijeniti svoju politiku, koja je vjerojatno poznata samo njihovim članovima, međutim, svoju politiku bi mogao primijeniti i na lokalnoj razini. Međutim, on je ostvario nikakav rezultat, oni su u potpunosti krahirali. Kako nam to poruku daje? Sjetimo se samo europarlamentarnih izbora i napumpanog rejtinga Nacionalnog foruma. Danas ljudi više i ne sjećaju se što je to Nacionalni forum. Pa gledajte, vi ste pratili da je predsjednik naše stranke, gospodin Karamarko, nekoliko navrata tumačio te ankete. Anketu o popularnosti HDZ-a, o popularnosti SDP-a, o popularnosti Ive Josipovića, gospođe Grabar-Kitarović, pa on je čak govorio i o sebi. Jesu ga neke ankete prikazuju kao najnepopularnijih političara u zemlji. Mi smo sad shvatili na ovim izborima da se radi zaista o jednoj bezobraznoj manipulaciji i o neodgovornom ponašanju prema hrvatskim građanima. Daću vam samo jedan primjer. Mi smo imali, koliko čini mi se, 2-3 tjedna prije prvog kruga za izbor predsjednika Republike, nekakvu anketu prema kojoj je gospodin Josipović vodio sa, mislim, 12%. Je tako. Da bismo dočekali izbore 28. prosinca i dočekali ishod sa razlikom od 1,24% u korist gospodina Josipovića. Onda smo kao građani čekali anketu tih velikih TV kuća koji su naručili ankete za taj drugi krug i očekivali smo da će objaviti anketu za drugi krug. Međutim, umjesto te ankete za drugi krug, znači ankete o popularnosti dvoje preostalih kandidata, dobili smo što? Dobili smo anketu o popularnosti stranaka. Zaista se morate pitati tko je tu lud. Upravo ja sam to i mnogim prijateljima tumačio da je to najbolji pokazatelj bezobrazne manipulacije određenih medija u Hrvatskoj, a ti mediji su glavno mediji koji dominiraju Hrvatskoj i koji uvelike stvaraju javno mnijenje. Isto tako se pumpalo i ove neke manje stranke, tu mislim konkretno na ORAH, koji se, čini mi se, koristio kako bi se taj nekakav lijevi blok osnažio. Zato i vrijedi ona parola naše stranke, a često je citira i gospodin predsjednik stranke,
a ona glasi: nemojmo se zabavljati anketama, nemojmo se time zavaravati, vjerujmo samo jednoj anketi. To su izbori na kojima hrvatski građani imaju pravo pokazati koga podržavaju. A mi smo vidjeli da hrvatski građani podržavaju Hrvatsku demokratsku zajednicu koja je dobila 2013. godine lokalni izbore, koja je dobila prvi put i 2013. europske izbore, izbore za Europski parlament, 2014. ponovno izbore za Europski parlament, zatim vrlo važno izbore u Vukovaru, izbore u Sisačko-moslavačkoj županiji i sada prije nekoliko tjedana i izbore za predsjednika Republika, a jako dobro se sjećamo kako se to prezentiralo u javnosti. Konkretno baš šanse naše kandidatkinje, tadašnje, današnje predsjednice za izbor predsjednika Republike. Nema nikakve šanse, radi se o barbici, ona ništa ne zna, ona nema pojma, samo gospodin Josipović je maltene bog koji hoda po zemlji, on će to lijevom rukom riješiti. Mi smo zaista vidjeli na primjerima tih izbora, a zaboravio sam reći, izbori u Sisku za županiju, za župana. Ja sam bio, čini mi se, u pratnji, tada još je bila kampanja sa gospođom Kolindom Grabar Kitarović, bili smo tamo prije prvog kruga. I tog, mislim da je bio utorak u Sisku i objavljena je anketa o popularnosti gospodina Žinića i gospodina Vidovića. Gospodin Vidović je vodio sa 16% prema toj anketi. Da bi onda na dan izbora gospodin Žinić imao 48%, a gospodin Vidović imao 33%. Pazite koja je to razlika. 13 plus 16, koliko je to? To je 29. 29% razlike. Toliko tim anketama. Prema tome, nemamo se time zavaravati, pa ni onda kada one navodno favoriziraju HDZ. Sada vidimo čak da su te ankete koje su nama bile nesklone, na neki način sada kao sklone, pa daju tu neku razliku od koliko će mi 7, 8, 9%. Ali ona postaje beznačaja ako gledamo kumulativan učinak. Upravo to. Prema tome, nemamo se ime zavaravati. Nas to uopće ne zanima. Nas samo zanima terenski rad, nas zanima osluškivanje bila naroda i priprema za parlamentarne izbore. To nas zanima jer mi želimo Hrvatsku promijeniti. Hrvatska vapi za promjenama. Hrvatska se nalazi u groznom stanju. Vidjeli se pre nekoliko tjedana isto tako, mislim da to je prošlog tjedna, ako se ne varam, isto tako opet jedno izvješće, nadzorno izvješće, ako hoćete, Europske komisije o stanju gospodarstava zemalja članica Europske unije, gdje smo sada u jednoj fazi takozvanih prekomjernih makroekonomskih neravnoteža, a sljedeća etapa bi bila procedura o prekomjernim neravnotežama, a to može završiti penalima koji se moraju plaćati Europskoj uniji, jer ne reformiramo svoju zemlju, ne vršimo takozvane strukturne reforme, što ne omogućava gospodarstvo da proradi. Ovo što mi trenutno vidimo su nekakve kozmetičke mjere, nekakve mali pokušaj nekakvih trikova, tu nema rezultata, mali ljudi odlaze masovno iz Hrvatske, to nas zanima u Hrvatskoj demokratskoj zajednici, nas ne zanimaju te nekakve priče o anketama i o tome tko tu zauzima treće mjesto, četvrto mjesto, ili to Živi zid, ili to Orah, Mirela Holy, to nas apsolutno zanima, nas samo zanimaju hrvatski građani, njihovi problemi i želimo prezentirati rješenja za hrvatske građane kako bi mogli konačno živjeti normalno u svojoj zemlji. Jasno, evo, to je na kraju krajeva vaše legitimno. I evo, čuli smo i empirijski potkovano pravo i pravilo da jedino izbore gledate kao relevantnu anketu. Međutim, ne postoji nikakva zakonski regulirana odgovornost koju bi snosili ili TV kuće ili ankete koje im prezentiraju te svoje ankete. Možemo samo pričati o nekakvoj moralnoj odgovornosti koja, čini se, izostaje. Međutim, tu političku nemoralnost, tu političku perverziju građani plaćaju masnim novcem. 10 milijuna kuna se barataju cifre da se plaća na godišnjoj razini za HRT-ove ankete. 10 milijuna kuna, to je nešto što bi začepilo, recimo, usta svim onima koji broje svaku lipu i lipicu koju, recimo, primjerice jedan ratni vojni invalid prima. To je strašan problem. To je strašan problem u Hrvatskoj, jer teško je
objasniti ljudima da mi plaćamo, kao što ste vi rekli, da mi plaćamo ne samo te ankete, nego i razne TV emisije kojima se pokušava zagupljivati hrvatski narod. To je strašno, ali ja mislim da će hrvatski narod na izborima, na parlamentarnim izborima, na izborima za Hrvatski sabor, kazniti te manipulacije i dati ponovno povjerenje Hrvatskoj demokratskoj zajednici koja će pod vodstvom gospodina Karamarka Hrvatsku zaista promijeniti. U to nema nikakve sumnje. Vrijeme manipulatorima i ljudima koji su nesposobni voditi ovu zemlju istječe. Tu nema nikakve sumnje i mi ćemo raditi svi skupa da bismo to što prije za hrvatske građane okončali, da bismo tu agoniju okončali i zaista napravili pravi iskorak na području gospodarstva, ali na mnogim drugim područjima. Evo, kao što sami kažete, predsjednica, a tada kandidatkinja predsjednička, suočena je bila sa neviđenom medijskom harangom koja je bila usmjerena, dakle, prema svemu kako bi, evo, zadržala Ivu Josipovića na Pantovčaku. I sad, unatoč toj neviđenoj dosad u izbornim kampanjama medijskoj harangi, ona je uspjela ostvariti dovoljnu većinu da postane predsjednica Republike Hrvatske. I sad, imamo jedan fenomen u stvari, jer po prvi puta se ovako dogodilo da su se glavne TV postaje i glavne tiskovne kuće stale u doslovno, evo, na stranu jednog predsjedničkog kandidata i unatoč tome da je drugi predsjednički kandidat osvojio izbore. I sad, nakon toga, umjesto da se protumači to kao neviđena pobjeda u stvari nad svom tom silnom mašinerijom, imamo obrnutu situaciju. Imamo situaciju gdje se konstantno iz dana u dan u tisku kroz svaki naslov poziva na onu drugu takozvanu polovicu Hrvatske koja do sad nikad nije vrijedila u poslije predsjedničkih izbora, sad odjednom vrijedi. I dolazimo do situacije sljedeće. Kolindi Grabar-Kitarović, predsjednici Republike Hrvatske, broji se svaki korak, svaki smješak se gleda sa posebnim povećalom. S druge strane, Zoran Milanović, koji je isključivi glavni odgovorni krivac za sve operativne propuste svojih ministara, a evo čuli smo nažalost i iz Europske komisije da ih je bezbroj. On ima status nekakvog bon vivana, nedodirljivog premijera koji se uhvati u koštac sa Sanaderovim ostavštinama. Pa, to sam malo čas i rekao. Znači, imamo tu posla sa ljudima koji bezobrazno manipuliraju hrvatskom javnošću ili pokušavaju manipulirati hrvatskom javnošću, jer mnogi ljudi, na svu sreću, većina hrvatskog biračkog tijela izgleda ne prihvaća te manipulacije. Ipak ljudi prate što se događa na političkoj sceni i znaju da se pokušava manipulirati i prevariti birače. Kao što je rekao, vrijeme tim ljudima istječe. To su ljudi koji Hrvatsku ne razumiju, koji sada počeli sa nekim trikovima, nekim mjerama, populističkim mjerama ljude uvjeriti da su oni ti koji Hrvatsku znaju voditi. Međutim, kažem, ne samo što mi ukazujemo na njihove propuste koji su strašni, rekao sam ovo o gospodarstvu, sad sam opet dobio podatak, čini mi se danas da je izvoz pao za 7%, čini mi se u siječnju ili u veljači, ako se ne varam, znači rezultati su negativni za izvoz, a hvali su se izvozom. Govorili su kako to sjajno. Stopa nezaposlenosti je na skoro 17%. Mi smo tu na 26. mjestu u Europskoj uniji. Iza nas su samo još Grci i Španjolci. Što tiče nezaposlenosti mladih ljudi, tu smo isto na 26. mjestu. Ona je skoro dosegla 50%. Da. A što se tiče odlaska mladih ljudi, gledajte, samo u 2013. godini. Znači, samo u 2013. godini mi smo ušli u Uniju, Europsku uniju 1. srpnja 2013. A vidjeli smo na koji način smo ušli u Europsku uniju, ali, da nismo dobili sve one goste, uzvanike koje smo očekivali, među njima i kancelarku Savezne Republike Njemačke, gospođu Merkel, koju će sada gospođa Kulina inače posjetiti sljedećeg tjedna, će biti primljena u Berlinu 17. ožujka. Samo u 2013. godini je u Njemačku otišlo i dobilo radne dozvole. Njemačka je ograničila pristup tržištu rada. 25.000 ljudi. Isto tako smo vidjeli da je u 2014. godini
da smo dobili negdje oko 38.000 novorođene djece. Da, evo, otićemo nešto malo kasnije, posjetio sam čitav, evo, znači, to je 60%. 60% jedne generacije je otišlo u jednu zemlju u samo jednoj godini. Da, evo, vratit ćemo se upravo preciznije nešto o tome kasnije. Evo, kolege iz režije su mi migirali nekakav brzoglasni poziv. Ne znam je li gledatelj još na vezi. Halo, dobro večer. Izgleda da je, ali evo, zaspao je, a mi nemamo, nažalost, vremena čekati. U svakom slučaju, hvala. Pričamo o toj kohabitaciji. Pa počnemo onda sa jednom, evo, zapanjujućom stvari. Nešto što je ostalo, punilo jest naslovnice, međutim, nedovoljno argumentirano i sa poprilično zlim naglascima. To je, dakle, seljenje predsjedničkog ureda. Predsjednica je, dok još je bila predsjednička kandidatkinja, rekla da razmatra druge neke lokacije među kojima se spominje i Visoka ulica, ali prije treba proći sigurnosnu provjeru. Brže bolje, Zoran Milanović je odmah htio deložirati i prije nego što je u stvari sjela na Pantovčak u tu istu Visoku ulicu. Kasnije smo evo saznali, ali naravno u fusnotama dnevnih tiskovina, da Visoka i ne zadovoljava te sigurnosne kriterije. Kako tumačite taj, pa to je jednostavno diletantski ovako jedan bezobrazluk? Ja bih rekao, znači, prije toga. To su mnogi već zaboravili, jer vrijeme ide brzo, ima puno događaja, pa se zaboravi. Kako to uopće krenulo kada mi razgovaramo u hrvatskoj javnosti o tom, pod navodnicima, suživotu ili kohabitaciji, između predsjednika Republike, predsjednice Republike ili i predsjednika Vlade. To je počelo time da je nakon prvog kruga naša stranka, a time je naša kandidatkinja, da su okvalificirani kao zločinačke organizacije. Onda smo dobili u drugom krugu, čini mi se, nešto poput kriminalne zadruge. U izbornoj noći se prikazalo, to jest označena je gospođa izabrana predsjednica kao osoba koja ništa ne zna, koja nauči nekoliko rečenica na pamet. Znači, to je samo izborna noć i to su rečenice predsjednika Vlade. Sad idemo dalje. Predsjednik Vlade nije čestitao izabranoj predsjednici. Gledajte, dobili smo, čini mi se, ako se ne varam, dobili smo već dan, dva poslije izbora, znači tamo negdje 12. ili 13. siječnja, dobili smo čestitku predsjednika Francuske Republike. Znači, predsjednik Francuske Republike, stranac, čestita izabranoj predsjednici. Dobili smo čestitku predsjednika Savezne Republike Njemačke. Dobili smo čestitku kancelarke Savezne Republike Njemačke. Jel? Znači, to je rang niže, kancelarka, jako najmoćnija osoba u Njemačkoj. Dobili smo čestitku predsjednika Vlade, opet Vlada, ne Republike, jel, ni poglavar, susjedne Republike Srbije, pazite to. A naš predsjednik Vlade ne čestita svojoj izabranoj predsjednici, ali zato čestita gospodinu Ciprasu, predsjedniku grčke vlade, na uspjehu na izborima. Prema tome, toliko o tome. Ok, to je bila ta prva faza, znači nikakve čestitke. Onda se to išlo malo korigirati, pa je bila neka dobrodošlica, jeli, da se malo tu izvuče svega toga. Onda je bilo nabacivanje tom pričom o toj Visokoj ulici. Znači, tjeranje gospođe izabrane predsjednice tada, jeli, u Visoku ulicu. Što na to reći? To je bio pokušaj srozavanja ugleda izabrane predsjednice, omalovažavanja njezine uloge u hrvatskom političkom životu i dokazivanja samog sebe kao glavne osobe u hrvatskoj politici. Međutim, što je tu temeljni problem? Da gospodin Glanović u vrijeme istječe. Njegov legitimitet je sve manji. A gospođa Kolinda Grabar-Kitarović, kao friško izabrana predsjednica, ima snažan legitimitet izravno izabrane predstavnice hrvatskog naroda. Prema tome, vrijeme će pokazati da sve te igrice neće pomoći ni SDP-u, ni Zoranu Milanoviću, a one su isto tako te igrice bile u funkciji mobilizacije izbornog tijela SDP-a i radikalizacije
političke scene. To smo vidjeli isto na slučaju naših invalida, ratnih vojnih invalida u Savskoj, gdje se pokušava zaoštravati podjele u hrvatskom društvu. To je već sve dokumentirano 2013. godine sa Vukovarom, sa dvojezičnim pločama, pa rekli smo tako na kasnije taj, prije toga Lex Perković, jeli? To je sve isti obrazac koji sada isto tako koji se koristi kako bi se stvorila ta jedna mobilizacija u redovima SDP-a protiv HDZ-a i protiv gospođe Kolinde Grabar-Kitarović, koja neće nasjesti na te jeftine trikove, jer ona jest iz redova HDZ-a, ona jest bila kandidat naše stranke i svih naših partnera, ali ona je sada predsjednica svih građana, svih hrvatskih ljudi. Evo, upravo to sam vas nešto i htio pitati. Dva pitanja, a u stvari determinirana jedno s drugim u stvari. Spominjemo taj izbor predsjednice. Evo, kažu, nakon što je predsjednica pozvala Zorana Milanovića da da ostavku, počelo se tumačiti to kao igranje HDZ-ovih igrica, odnosno priželjkivanje prijevremenih parlamentarnih izbora. Sad, pitanje broj 1, nije li Kolinda Grabar-Kitarović voljom većine naroda dobila mandat upravo zaslužujući, evo, upravo na toj ideji, dakle, svrgavanja ove vlade, čiji je eksponent na kraju krajeva bio Ivo Josipović, jer taj čovjek se nije mogao podičiti nekakvim dijelima koja su izvan djelokruga Socijaldemokratske partije, odnosno aktualne vlade Kukuriku koalicije. A pitanje broj 2, koliko je to smiješno u stvari reći da ona radi za HDZ, da je SDP-ova vlada, Kukuriku koalicija, da je to vlada koja je izabrana voljom isto tako većinom hrvatskog naroda. Dakle, istovremeno sami sebi skaču usta sa izjavama o većini hrvatskog naroda, jer ta većina vrijedi u njihovom slučaju, a ne vrijedi u njezinom slučaju. Mogu li onda tako ja reći, evo, vi ne poštujete volju 70% naroda na izborima iz 90. ili, ne znam, 60% građana od prije 10 godina. Nije li to isto vjetno? Pa kao što rekoh, za nas su to igrice koje služe da bi se mobiliziralo biračko tijelo SDP-a, koje je ipak razočarano porazom Ive Josipovića, koji je bio kandidat SDP-a. Koliko je po vama političko, koliko je po vama veliko tijelo SDP-ovo biračko tijelo? Evo, neki su dojmovi jednostavno da su oni, kao tako je barem pokazuje povijest, jel? Došli su dva puta na vlast, niti jednom, evo, do sad su doduše jednom imali priliku ponoviti, najvjerojatnije neće iskoristiti tu priliku niti ovaj puta. Koliko je, evo, realno procijeniti da SDP nema fiksno biračko tijelo u Hrvatskoj, nego da oni dolaze na vlast isključivo kao kazna za loše HDZ-ove postupke? Pa, SDP je došao na vlast zbog slabosti Hrvatske demokratske zajednice. Bilo je tu velikih problema što se tiče i procesuiranja eminentnih članova Hrvatske demokratske zajednice. To je sad priča koja je iza nas, jer je Tomislav Karamarko, kad je došao na čelo HDZ-a, stranku konsolidirao i vrlo jasno poručio da kriminal i nepoštenje nema što tražiti u HDZ-u, da će inzistirati na poštenju, na domoljublju, na predanosti radu za bolju Hrvatsku. Prema tome to je iza nas, ali su te pojave koje su bile žalosne, koje su bile loše za hrvatsko društvo, odgovorne za pobjedu Zorana Milanovića i SDP-a, Kukuriku koalicije, izborima 2011. godine. Međutim, ta šansa koja je njima ukazana zbog slabosti HDZ-a, tadašnje slabosti, koji su na kraju krajeva i iscrpio HDZ, jer je zaista odradio sav onaj težak posao oko ulaska Hrvatske u Europsku uniju. Vi znate da je HDZ pod Franjom Tuđmanom imao temeljni cilj uspostaviti slobodnu, demokratsku i samostalnu Hrvatsku, ali je Franjo Tuđman isto tako htio počekati da Hrvatska bude uključena
tada, 89. godine, 90. godine, to je on rekao vrlo jasno u svom inauguracijskom govoru u Hrvatskom saboru 30. svibnja 90. godine, to je treća točka, uključenje Hrvatske u Europsku zajednicu. Znači, sav taj posao, temeljni posao oko osamostaljenja Hrvatske, uvođenja demokracije, uspostave neovisnog pravosuđa, oslobođenja zemlje, ulaska u NATO savez, i što sam rekao malo prije kao točku broj 3 iz 90. godine, uključenje u Europsku zajednicu, danas u Europsku uniju, sve je to odradio HDZ. I HDZ se time na neki način iscrpio. Ali temeljni problem su bile ove negativne korupcijske pojave i ovi procesi u Hrvatskoj, ali to je sad iza nas, stranka je snažna, stranka je stabilna, stranka je pobjednička, tako da ćemo taj eksperiment sa Kukuriku koalicijom, koja inače nosi, to su već zavod, nosi naziv po jednom restoranu. Mislim, to samo usput, toliko o serioznosti. Znači, nosi naziv po jednom restoranu na sjeverozapadu Hrvatske, jeli? Taj eksperiment će biti vrlo brzo prošlost, jer će na sljedećim izborima za Hrvatski sabor HDZ sa svojim partnerima dobiti povjerenje hrvatskih građana, jer hrvatski građani očekuju da se u Hrvatskoj dogodi iskorak, da se stvari u Hrvatskoj promijene. I ja sam uvjeren u to da će HDZ tu povijesnu šansu iskoristiti. Dobro, hrvatski građani dali su povjerenje HDZ-u nakon tog kratkotrajnog mandata Ivice Račana. Međutim, HDZ već u samom početku, HDZ Ivo Sanader, već u samom početku je izigrao povjerenje većine birača, ušavši u koaliciju sa strankom koja je ne samo svjetonazorski, već u potpunosti u suprotnosti sa svjetonazorskim nekakvim baštinama HDZ-a iz 90-ih, odnosno ovog istog HDZ-a koji se danas voli poistovjetiti sa tim prvotnim, ajmo to tako reći, HDZ-om kao državotvornim pokretom. Možete li jamčiti hrvatskim građanima da takvu stvar neće HDZ ponoviti? Hoće li u stvari HDZ-u biti dovoljna većina koju sam izbori bez računanja na nekakve druge mandate? Ono što vam mogu jamčiti i u što sam uvjeren je da će HDZ pod gospodinom Karamarkom dobiti povjerenje hrvatskih građana i da će se zauzimati za vrijednosti o kojima govori tijekom sad skoro 3 godine obnašanja dužnosti predsjednika stranke na skupovima, u medijima i drugdje. Znači, Hrvatska će doživjeti temeljite promjene nakon parlamentarnih izbora. To hrvatski građani očekuju, a mi smo sad vidjeli na izborima za predsjednika Republike, vidjeli smo prvu etapu te preobrazbe Hrvatske. Dobili smo predsjednicu Republike koja nema nikakvih kompleksa u odnosu na one temeljne stvari. Temeljna stvar, Domovinski rat, jasno je govorila gospođa Grabar-Kitarović kao kandidatkinja da su branitelji i Domovinski rat temelji moderne hrvatske države. Isto tako si vidjeli da je gospođa kandidatkinja, tada danas predsjednica, govorila ono što smo i mi govorili, govorimo da nema kompleksa u odnosu na Bosnu i Hercegovinu. U Bosni i Hercegovini žive Hrvati sa još druga dva naroda, sa Bošnjacima, sa Srbima, i ti naši Hrvati u Bosni i Hercegovini imaju domovinu Bosnu i Hercegovinu, ali i domovinu Hrvatsku, tako i mi u Hrvatskoj imamo domovinu Hrvatsku, ali i domovinu Bosnu i Hercegovinu. I oni tamo moraju biti ravnopravan narod koji će, ako bude zadovoljen i ako bude imao sva prava kao takav, biti najbolji motor i najbolji promotor ulaska Bosne i Hercegovine u Europsku uniju. Isto tako je gospođa Kolinda i mi u HDZ-u smo bez kompleksa odnosu na iseljeništvo. Znači, bez kompleksa odnosu na Domovinski rat, bez kompleksa odnosu na Bosnu i Hercegovinu i bez kompleksa odnosu na iseljeništvo.
Dobro, evo, moram priznati ne samo svojim životopisom, već i svojim diplomatskim odgovorima da ste pokazali dobre reference. Ovako, za vanjsku politiku, možda čak i za ministra, tko zna, evo, možda razgovaramo s budućim ministrom, ali evo, otvorili ste pitanje Bosne i Hercegovine, nešto malo kasnije sam to htio otvoriti. Samo da kažem, to je vrlo važno za gledatelje. Znači, kad vi govorite o tim nekakvim funkcijama, gledajte, ima samo jedna funkcija za koju znamo da će obnašati netko od naših ljudi. Po logici stvari, jel? Znači, nakon izbora za Hrvatski sabor, koji će za HDZ biti pobjedonosni, pobjednički, jel? Bit će predsjednik stranke, predsjednik najjače stranke, naše koalicije, znači predsjednik HDZ-a, bit će predsjednik vlade. To je jasno. A ovo drugo, ćemo kasnije rješavati. Zašto? Dobro, to sam samo čuo, to želim samo reći, to je važno da gledate. Znači, najprije se radi vladin program. Znači, dogovor sa koalicijskim partnerima o tome što će vlada raditi. Kad se to dogovori, onda se dogovara koji će sve resori postaviti u toj hrvatskoj vladi. I kad se to dogovori, onda se traže ljudi za resore. Znači, nema pisanja resora ili pisanja pravilnika po željama nekakvih kandidata, ne nego se radi, rade se resori, prije toga vladni program, i onda se traže ljudi za te resore. Prema tome, pustimo mi nekakve špekulacije u nekakvim funkcijama i nemojmo dopustiti da nas i sadašnja pozicija, to je konkurencija, politička konkurencija, da nas razara nekakvim špekulacijama o ministarskim mjestima ili nekakvim mjestima, nekakvim poduzećima. To nas uopće ne zanima. Nas zanima samo jedna stvar, a to je priprema za parlamentarne izbore, pobjeda na tim izborima kako bismo napravili promjene u hrvatskom društvu i to na bolje. Evo, razumijem vaš odgovor, evo, blagodat novinarskog posla je da čovjek dozna više stvari evo nego što dozna netko drugi, tako sam i ja doznao evo da se upravo u vašoj stranci unaprijed bilježe oni koji naglas evo pretendiraju na neka mjesta kako bi dobili u stvari šup kartu umjesto tog mjesta. Mislim da imamo brzo glas. Halo, dobro večer. Dobar večer. Slušamo vas, izvolite. Fali mi su si Marija. Navike fali. Puno vas pozdravljam, zovem iz Koprivnice gospođa Verica Kovačak pri telefonu. Ja bih lijepo prosila, gospodin Miro, budite tak ljubazni, nama je potreban medijski prostor da mi čujemo te stvari, recimo kaj se događa, pa oni totalno ignoriraju našu predsjednicu Kolindu. Ja prebacim iz kanala na kanal, iz prvog programa, drugi, treći, četvrti. Oni uopće ne pokazuju kud se naša predsjednica kreće, kaj ona radi, a mi bi to silno željeli vidjeti. Jer samo iz onog malog dijela kaj sam vidjela, ona cvate u svom poslu, ona to radi s toliko ljubavlju, to se vidi na njoj. A mi, nažalost, ne bi puno toga ni znali da nam nema ovakvih emisija kao što je Nacionalno, i ovakvih voditelja kao što je gospodin Krešo, pa gospodin Bojanec i gospođa Ozana Bačić koji su sad maknuli. Mislim da je velika greška HDZ-a što nije u ovih 25 godina stvorili jednu nacionalnu televiziju koju bi mi svi dragovoljno plaćali po modelu Hrvatskog katoličkog radija. Ja ne želim gledati i doduše ne gledam, prebacim na kanale druge, hvala Bogu kad ima tih tipki, ne želim gledati HTV1, ne želim gledati gospodina Stankovića, ja želim gledati gospodina Krešoja, gospodina Bojanca, gospođu Ozanu, želim gledati gospođe Branke Šeparović, njezine emisije. Dobro, evo, hvala vam najljepša, evo, na poziv. Pa poradite nešto na tome. Hvala vam lijepa, puno pozdrava i laku noć. Evo, hvala vama na poziv. Uzet ću ekskluzivno pravo da pretpostavim, evo, da će se vjerojatno većina složiti da stranačke televizije postoje u Sjevernoj Koreji, ali nažalost evo i u Hrvatskoj, da bi možda bolji potez bio da se nacionalna televizija okrene demokratskom modelu funkcioniranja umjesto osnivanja stranačke televizije. Pa ja pozdravljam uvaženu damu iz Koprivnice. Inače, sutra će biti gospodin Karamarko Koprivnici, pa onda ako stignete možete tamo malo otići na skup. Biće obljetnica, 25. obljetnica osnivanja HDZ-a u Koprivnici sutra poslije podne. Kad sam već kod toga, da, pa to sam, ja sam to spomenuo u okviru ovih komentara o anketama. Mi smo svjesni toga što se događa, pa gledajte, sad vidite isto tako na koji način se prezentiraju. To smo uvodno spomenuli kako se komentiraju
rezultati prvog kruga lokalnih izbora. Znači, već smo rekli da je HDZ samo u jednom mjestu, samo u Korčuli ima gradonačelnika. Tako. Da. I sada već ima tri načelnika, tri općinska načelnika. A HDZ se predstavlja kao gubitnik izbora. Ona se, ne znam, priča kako je, ne znam, su neke nezavisne liste, pobjednice, kako je HDZ poražen, ili ako je nije poražen, onda je izjednačen. Mi smo svjesni tih manipulacija, a i tome će doći kraj. Morat će doći, ipak je nova generacija mladih, neopterećenih ljudi koji nisu opterećeni komunizmom i koji su zaista pravi demokrati, koji žele da Hrvatska bude snažna, slobodna i demokratska i gdje ćemo prestati sa tim manipulacijama u korist lijeve opcije u Hrvatskoj, za koju ne želim previše, na koju ne želim previše trošiti riječi. Ja sam već spomenuo koliko su neefikasni u svom radu i koliko su biti iskompleksirani. Evo, ja sam to danas vam rekao, imao sam čast biti na zajednici, na izbornoj skupštini zajednice branitelja HDZ-a Gojko Šušak, pa sam spomenuo da smo bili prošle godine u Kninu sa stranačkim vodstvom i bili smo na Kninskoj tvrđavi i stali smo pored vladinog tabora. I gdje je bio i tadašnji predsjednik Ivo Josipović, onda se intonira hrvatska himna, znači diže se zastava, intonira se hrvatska himna i po logici stvari, po inerciji, rekao bih, mi svi pjevamo hrvatsku himnu. Kao što to recimo rade i lijevi glasači u drugim zapadnoevropskim zemljama, bila to, ne znam, Francuska, Njemačka, ne znam, SAD, što li već, kod nas se ne pjeva hrvatska himna ako ste iz vladnog tabora. Prema tome, to će se promijeniti se korak po korak. Hvala lijepa na ovoj lijepoj opasci, na ovoj lijepoj primjedbi iz Koprivnice. Da, evo, zanimljivo, nisam to u stvari planirao komentirati. Pogledajte si to. To je nešto, nešto što, evo, htjeli smo vas iskoristiti u potpunosti za ova vanjska politička pitanja, odnosno za operativne planove HDZ-a. Međutim, evo, sami ste sad rekli, a ja sam posebno, evo, razdražljiv po tom pitanju. Kaže se, HDZ nastupa kao nekakva falanga, plaši ljude sa nekakvim komunizmom i slične stvari. Istovremeno, dakle, imamo tu vladu koju se opravdano proziva zbog takvih ideoloških nebuloza, koja stavlja zadnjeg direktora komunističke televizije Zagreb za ravnatelja HRT-a, da ne pričamo o njegovim ulogama na tim komunističkim sletovima, iz mirovine vraćaju stare kadrove, stavljaju ih u upravna vijeća, odnosno kontrolna vijeća za elektroničke medije koja će i odobravati sredstva medijima. Dakle, imamo u potpunosti jednu manipulaciju i jedan ekskluzivitet određenog kadra za kojeg smo, evo, se nadali i mislili da ga je pregazilo vrijeme. I sad, na stranu što svi znaju te činjenice, kako komentirate onda da vas napadaju, da širite nekakvu schizofreniju, kad smo svi svjesni da ta komunistička pojava, taj kriptokomunistički kadrovi su svakodnevica Hrvatska, da to nije nikakva schizofrenija? U tome, to sam spomenuo uvodno, znači radi se o tome da su ti ljudi, tih uvjerenja, uspjeli izboriti se za prevlast nad tumačenjem hrvatske javnosti. Nad tumačenjem hrvatske zbilje. Mm-hmm. I to će se morati promijeniti, jer ovakav način funkcioniranja Hrvatsku ne može dovesti na pravi put. Da. Nemamo posla sa uvjerenim demokratima, nego imamo posla sa onima koji su, to tako treba reći, koji su vidjeli svoj ideal u Socijalističkoj Republici Hrvatskoj kao jednoj od šest republika SFRJ. I to je, oni su tim bili zadovoljni. A mi smo htjeli slobodnu, demokratsku, ponavljam, to je vrlo važno, demokratsku i samostalnu Hrvatsku. Da. I to, na tome se dijelimo. Čuli ste, evo sad ću reći treći put, pa znači neko reći da sam apologet, ali to je zaista tako. Gospodin Karamarko kaže vrlo često, mi želimo kao protivnika, želimo imati političku konkurenciju. A želimo da ta konkurencija bude hrvatska socijaldemokracija, a da ne bude ovo što imamo trenutno. Imamo ljude koji su, ne znam, dalje ostali mentalno u sistemu iz 80-ih,
u socijalističkoj Republici Hrvatskoj. Znači, ja to ne kažem sa nekakvom posebnom ljutnjom, ja to hladne glave konstatiram, zato što svi skupa želimo da Hrvatska postane moderna država, da na prvom mjestu bude briga o zemlji, o samostalnoj zemlji koju smo uspjeli uključiti u Europsku uniju i da budemo bez kompleksa odnosno na tu zemlju. Da se ne zamaramo, ne znam, pripadnostima nekim drugim bivšim centrima. Mi želimo boriti se bez kompleksa za boljitak Lijepe naše. I to mora biti svima onima koji su politici na prvom mjestu. Ja sam neki dan čitao neke memoare jednog stranog bivšeg predsjednika koji je ovako napisao. Ako želite biti u politici, vi morate voljeti svoju zemlju i svoj narod. Mislim, ako on to može napisati, a dolazi iz jedne visoko razvijene zapadnoeuropske zemlje, zašto mi to ne smijemo reći? Ako evo, vi to kažete, vi ste odmah, ne znam, vi ste zaostala osoba, da, da. Vi ste primitivac, vi ste troglodit. Evo, zašto? Zato što upravo nemamo prevlast nad tumačenjem hrvatske zbilje. Da, evo, to sam vas upravo i htio pitati. Znači, na stranu to medijsko uriniranje po nacionalnim simbolima, to je jednostavno iživljavanje nad nečim što je notorno, što je u svakodnevnici prisutno i to čak u dvorištu Hrvatskog sabora, odnosno Hrvatske vlade. I na stranu, evo, izostanak nacionalnih simbola iz tih vladajućih stranaka, odnosno partija, kako se oni nazivaju. Nije li imanje nacionalnih osjećaja, dakle osjećaj, pa evo ne ovo čime se mi kitimo nacionalizma, već elementarnog domoljublja, dakle skrbi prema svojem vlastitom narodu i prema svojoj vlastitoj državi, nešto što je nasušno potrebno nekome da bi obnašao odgovornu svoju vlast. Vi ste kao stručnjak za međunarodno pravne odnose, imate li iskustva, jeste li igdje vidjeli, na stranu čak i to što smo izuzetno mlada zemlja koja je tek izborila svoju samostalnost nakon više stoljetne težnje, koliko god to nekome zvučalo patetično, to je činjenica. Imali primjera igdje u Europi da jedna vlada obnaša dužnost bez imalo nacionalnih osjećaja? Usudim se reći da to još nisam se s time susreo. Usudim se to reći, ali kao što rekao, elementarna je stvar. Ako ste u politici, vi morate voljeti ljude i zemlju u kojoj živite. Da. Evo, to je minimum minimuma. Dajte mi, molim vas, prokomentirajte jednu stvar. Imamo dakle vladu koja ne zna, koja dovede nakon Slavka Linića jednog, kažu oni, mladog stručnjaka, jednog čovjeka koji kaže, i to kaže dva dana prije izračunavanja proračunskog deficita, kaže ja sam matematičar, ja volim brojeve, brojevi ne lažu. I onda čovjek ne zna izračunati proračunski deficit. Evo, na njihovu sreću to je bilo dakle povoljno za hrvatske građane. Međutim, kakvu poruku nama šalje vlada koja postavlja ministra financija koji ne zna doslovce izračunati proračunski deficit? A to je nešto što je vjerojatno prvo na popisu njegovih radnih obaveza. Dakle, čovjek koji ne zna s kolikim sredstvima raspolaže, s kolikim sredstvima upravlja, s koliko država uprihodi, koliko ima rashoda. Čak i da se radi o suficitu, daj Bože, ovdje se radi o elementarnom nepoznavanju dakle vlastite imovine. Bila bi šteta trošiti riječi i komentirati takvu pojavu. Dobro, napadaju vas za ovaj IFO institut, kažu imamo mi vlastitih kadrova, evo upravo ovakvih. Dosta ovako napada bilo. Zbog toga objasnit ćete nam evo što ste to točno dobili, kakve ste odgovori dobili to u Bavarskoj. A zanima nas još jedna isto tako druga stvar. Zoran Milanović je prema riječima Gordana Marasa u Silikonskoj dolini tražio ulaganja i investicije u Hrvatskoj. To se ovako vrlo brzo zaboravilo, to njegovo putovanje. Imate li vi kakva spoznanja ili on donio kakve investicije u Hrvatsku? Ja o tome ništa ne znam, mi o tome ništa ne znam, barem ja, koliko ja znam, mi ništa o tome ne znamo službeno. To je bilo nekako studijsko putovanje, po meni čini mi se to putovanje ili tamo u SAD-u prošle godine. Ne znam koji su koristi svega toga, ja to ne vidim, jer za to uopće nije trebalo tamo ni ići na kraju krajeva. Uh-huh. Trebalo je neke druge stvari napraviti, ali ok. Što tiče ovog IFO instituta, gledajte, mi imamo svoje stručnjake u Hrvatskoj, u HDZ-u i u koalicijskim strankama. Mi ih imamo. Ali smatramo da je korisno povezati se sa
institutima, u ovom slučaju sa institutom iz Minhena u Njemačkoj, Bavarskoj, gdje imate stručnjake koji znaju što predložiti od strukturnih reformi. Empirijski. Da. To je vrlo korisno i naravno da će na kraju krajeva te reforme morati provoditi hrvatski stručnjaci, stručnjaci naše buduće vlade u Hrvatskoj. Uh-huh. Apsolutno. Ali smo, što se tiče know-howa znanja, odlučili koristiti se i stručnjacima u inozemstvu. To je vrlo pozitivno i vrlo normalno, zato što smo tu u suradnji sa kolegama iz Njemačke, a Njemačka, koliko ja barem znam, zemlja članica Europske unije. Je li tako? Imamo isto tako i prijatelje iz Slovačke koji su obnašali dužnost predsjednika vlade i zamjenika predsjednika vlade, to je ministra financija, koji su provodili te reforme koje su Hrvatskoj potrebne. I Slovačka je, koliko ja znam, zemlja članica Europske unije. Sad pazite ovu stvar. Sad mi slušamo neke priče da je suradnja na planu gospodarstva udar na nacionalnu sigurnost. Gledajte, imate ugovor o funkcioniranju Europske unije. I u članku 121. stoji da zemlje članice vode gospodarsku politiku i da je smatraju zajedničkim interesom. Znači, na neki način svi skupa i radimo kako bi svima nama jasno, najprije u Hrvatskoj, to je na prvom mjestu, ali sutra na kraju krajeva i u EU bilo bolje. Znači, mi smo na neki način i osuđeni na suradnju sa zemljama članicama EU. Ono što mi radimo je avangarda. Ono što HDZ radi je avangardna stvar i to je ono što boli ovu vladu i njihove predstavnike i zato su oni sada krenuli u nekakav napad i krenuli prozivati HDZ i suradnju sa tim institutom. Oni bi trebali zahvaliti HDZ-u na avangardnom ponašanju i reći hvala vam lijepa, pa možete nam eventualno pomoći i reći možemo li mi eventualno koristiti projekte ili prijedloge koje priprema IFO institute. Što tiče samih prijedloga kao takvih, i naravno da ih mi nećemo prerano objaviti. Zašto? I što bi se dogodilo? Da je, kad bi se ti prijedlozi tih reformi prerano objavili, onda bi ti isti mediji koji sad manipuliraju rezultatima općinskih, to jest interpretacijom rezultata ovih izbora, lokalnih izbora, i koji su radili, za vrijeme predsjedničkih izbora, onda bi ti mediji pokušali omalovažiti te prijedloge reformi i došlo bi do vrlo negativne percepcije tih mogućih reformi u hrvatskom javnom prostoru. Još jednom sada ću vam reći. Ja se sjećam, da sam još bio na prethodnoj dužnosti u Njemačkoj, onda vam je 2013. godine su socijaldemokrati imali, ko sad isto na vlasti, kao manji koalicijski partner, imali su jako dobre prijedloge. I onda su naši partneri, demokršćani, uzeli te prijedloge i stavili ih u svoj program. I na taj način dobili premoćno izbore. Uh-huh. Zašto bismo mi prerano svoje prijedloge, koje ćemo prezentirati mjesec dana prije izbora hrvatskim građanima, dali prerano hrvatskoj konkurenciji, to jest kukuriku vlade. Ne, mi ćemo ih objaviti kada to dođe vrijeme. Isto kao što smo na vrijeme objavili kandidaturu gospođe Kolinde Grabar-Kitarović, ne prerano, isto kao što smo na vrijeme objavili njezin program. Njezin program je objavljen 8.12. A program gospodina Josipovića je bio na neki način i u njegovom programu su bile tri točke od naših pet točaka. Želim ti mi reći, to je isto pitanje političke taktike i strategije. Mi ćemo taj program objaviti na vrijeme, ali ono što je najvažnije, taj program će provoditi hrvatski stručnjaci, stručnjaci HDZ-a i naše koalicije. Mislite li da je zbog nacionalne sigurnosti Branko Grčić odlučio ne iskoristiti 80% kapaciteta europskih fondova ili recimo Vesna Pusić zbog neznanja i zbog nesposobnosti
nisu iskoristili europske fondove. Dobro, evo, stručnjak ste za diplomaciju, za međunarodne odnose. Kako ocjenjujete rad ministrice vanjskih poslova? Ima li ona i jednu točku kojom se može podičiti, odnosno i jedno ulaganje koje je isposlovala svojim vanjsko-političkim djelovanjem? Pomozite mi vi, molim vas. Imate vi možda za mene prijedlog i možete mi reći gdje ste vi vidjeli neke velike rezultate. Mislim, pomozite mi. Ja sam vidio jedan veliki, veliko ulaganje u hrvatsku historiografiju. Čovjeku koji ne zna reći croissant dala je mjesto veleposlanika u Francuskoj da piše sa tatom knjigu o Josipu Brozu Titu. Dajte mi, molim vas, recite kakav je to odnos prema, ne samo prema Hrvatskoj, nego prema Republici Francuskoj. Gledajte, ja to nisam vidio, ali ako to istina što mediji pišu, ako je istina da jedan naš predstavnik u jednoj zemlji, vi sad spomenuli zemlju, da on za vrijeme svog mandata se bavi znanstvenim radom, to je nečuveno, to je nedopustivo. Da. Naši predstavnici koji su u inozemstvu imaju predstavljati svoju državu u tim zemljama i provoditi naputke koje im daje predsjednik Republike, predsjednik Hrvatska vlada i Ministarstvo vanjskih poslova. To je zadatak naših predstavnika u inozemstvu. Ono ni manje, ni više. Ono što mora biti iznad svih političkih okvira, za što vjerujem da ćemo se svi i gledatelji i vi i ja složiti, a to je dakle i da sve i da usvoji jedan dio te stavke, da ne bi bila šteta ni za jednu stranku da usvoji to pitanje. A ono što vas ja želim pitati, to je konkretno demografija. Dakle, prirodno odumiranje hrvatskog naroda dobiva pažnje u medijima otprilike koliko je i jedna stražnjica srbijanske TV voditeljice. To je otprilike medijski prostor posvećen odumiranju tih istih čitatelja tog istog portala. 90-ih godina, ako se ne varam, ako ne grešim, a vjerujem da ne grešim, bilo je jedna pronatalitetna politika. Ivica Račan ju je ukinuo s mjesta po dolasku na vlast. Radilo se o konkretno, recimo primjerice, majkama četvero djece koje su dobile odmah status majke skrbnice ili ne znam kako se to zvalo, uzorita majka. U svakom slučaju, majka četvero djece ima recimo prosječnu plaću u državnom poduzeću. Kako gledate recimo konkretno, samo na takav slučaj, treba li se konačno malo potaknuti stvari s mrtvog mjesta? Nije li to pametnije uložen novac nego novac koji trošimo na dokumentu i platforme 155 i ne znam kako se sve zovu? Evo, ja ću vam reći što recimo rade zemlje koje su koji su na tom planu djelotvorne. Recimo, da ćemo primjer samo jedne Francuske. U Francuskoj, inače kao i u Njemačkoj, vi primate dječji doplatak, jeli, neovisno o svojim primanjima. Znači, svako dijete ima pravo, ne znam koji je to iznos, jeli, a to je veliki iznos, svako dijete koje imate dobijete dječji doplatak, neovisno o primanjima koje imate. To je jedna stvar. Druga stvar, dječji vrtići su u Francuskoj, kad sam već kod te zemlje, besplatni. Dječji vrtići državni su besplatni i hrana za djecu je u tim državnim vrtićima besplatna, koliko se ja barem sjećam, a možete kao roditelj dati nekakav dragovoljni doprinos. I na taj način, hvala Bogu, da možete imati više djece, da supruga može godinu, dvije ne raditi, pa se kasnije opet uključiti u radni život. A na ovaj način, kao što je to kod nas, gdje vi ne primate, nemate nikakav dječji doplatak, jedno ako se na minimalcu čini mi se, ima nekakav, nekakav mali iznos se može dobiti, ako su jako mala primanja, a samo znate da se dječji vrtići plaćaju, da to sve jako skupo. Na taj način ne možemo imati, ja nisam stručnjak za ta pitanja, sad kad sam već pitao, malo uspoređujem sad ovako spontano, nisam se time bavio, ali jasno da je teško imati više djece sa takvim uvjetima kod nas, ali ako znamo da je stanje teško kod nas, onda valjda treba osmisliti model koji će omogućiti svima nama da imamo više djece, da stvorimo ambijent da je Hrvatska zemlja u kojoj se rad isplati, gdje možete od svog rada živjeti, i gdje će djeca moći sretna, biti sretna
i bezbrižno živjeti. Žalim što nemamo vremena da se podsjetimo malo vanjsko-političkim fenomenima, u stvari evo, pojavama kao što su sukobi u Ukrajini, odnosno na Bliskom istoku. Ali ono što vas kratko mogu pitati, evo, obzirom da nam je već i vrijeme isteklo, pristupni pregovori Republike Srbije sa Europskom unijom, interpretacija je u medijima slična, dakle da HDZ i koalicijski partner HSS miniraju te pristupe mimo volje vlade. Umjesto da se tako interpretiraju naslovi, ne bi li vlada trebala zauzeti malo čvršći položaj prema tome? Dakle, ovdje ne pričamo nijekakvoj misinterpretaciji nacionalizma ili ne daj Bože šovinizma. Ovdje pričamo o elementarnom državnim, odnosno nacionalnim interesima. Pregovori, koliko ja znam, pregovori Srbije još nisu ni počeli kao takvi, faktički nisu počeli, jeli? Oni su formalno počeli sa tom jednom međuvladinom konferencijom, nećemo zamarati gledatelje nekim detaljima iz ovog procesa, to su jako komplicirano, ali ono što mogu reći je da svako poglavlje koje se otvara, o kojem se pregovara i koje se zatvara, o svakom tom poglavlju suodlučuje i Hrvatska. Prema tome, Hrvatska će pratiti zemlja kao takva, posebno vlada, ili sad ova vlada će imati šansu pratiti što se u Srbiji implementira u sklopu tih pregovora. I ako se pojavi jedna točka koja šteti interesima naše zemlje, naše države, onda vlada ima obvezu o tome izvijestiti hrvatsku javnost i zauzeti stav koji će hrvatske nacionalne interese zaštititi, ali jasno sve u europskom duhu, u duhu suradnje i dobrosusjedstva. Gospodine Kovač, hvala vam na ovih naših 60 minuta nacionalnog. Hvala vama. Hvala i vama, poštovani gledatelji, što ste gledali Nacionalno. Nacionalno gledajte svaki dan, a našu emisiju Nacionalnog idućeg utorka u 20 sati. Do tada svako dobro i lijep pozdrav.